Raskopana je kišom natopljena ulica Augusta Šenoje kao i susjedna ulica Antuna Augustinčića. Idućih će mjeseci biti otežane za promet, no sve u dobre svrhe. Ulica Augusta Šenoje državna je cesta, a kako bi se ubrzao protok prometa počeli su radovi na izgradnji kružnog toka. Rok izvođenja radova je 5 mjeseci od samog uvođenja, znači negdje 29. odnosno 20. rujan 2021. godine. Još bih naglasio za ovaj projekt da je hvale vrijedan rješavanje samog pristupa školi što se tiče susjednog naselja ulice Vanja Radauša i Franja Kršenića, koji do sada i proteklih godina nije imao i bio spoj preko državne ceste. Uz to, uz cestu će se napraviti i parkiralište namijenjeno primarno roditeljima osnovne škole Antuna Bauera, koji pohađa 300-tinjak učenika, koja se nalazi tik uz kružni tok. Prije svega bih rekao, izrazio zadovoljstvo što će se napokon riješiti ovaj prilaz i pristup osnovnoj školi Antuna Bauera, da roditelji mogu nesmetano ostaviti svoju djecu na parkirnim mjestima i naravno riješiti što je najbitnije, jel tako, a to je sigurnost naše djece i njihova odlaska i dolaska u školu. Investicija je vrijedna 5,5 milijuna kuna, ulagač su Hrvatske ceste. Dio je to, kaže Penava, obećanih ulaganja vlade iz 2016. godine, kada je u Vukovaru i održana sjednica, a koja su dijelom programa obnove komunalne infrastrukture u Vukovaru. Sa žaljenjem moram konstatirati ono što smo rekli kad smo otvarali Bogdanovačku ulicu i prvi dio SR Njemačke i sad kad smo kretali u obnovu, odnosno izgradnju biciklističke staze na potezu Slavija, memorijalno groblje. Nažalost, to smo na kraju sve isfinancirali vlastitim sredstvima, sredstvima grada Vukovara, jer niti jedan metar nerazvrstanih cesta u gradu nije obnovljen temeljem sporazuma koji su potpisani, obećanja koja su dana. Idući veći prometni projekt u Vukovaru bit će izgradnja obilaznice, a tu grad itekako očekuje potporu i Hrvatskih cesta i vlade, poručuje Penava.